Hvala Isusi Marije, dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Izdvojeno iz našeg splitskog studija. Hrvatski karmeličani pozivaju, provedite vikend u Karmelu. Za sve mladiće koji razmišljaju o duhovnom pozivu, pripremili su vikend u Karmelu. On će se održati od 25. do 27. ovoga mjeseca u Splitu na Kamenu i od 2. do 4. 12. u Zagrebu u Remetama. O čemu se zapravo radi, što će se čuti, o čemu će se razmišljati u vikendu na Karmelu, reći će mi moj večerašnji gost, brat Jakovo od Križa. Jakove, dobrodošli u Izdvojeno. Hvala vam. Evo, prije nego što kažemo nešto o ovoj temi, prije nego što kažemo nešto o karmelskoj duhovnosti, pogledat ćemo kratko samo jedan uvodni prilog. Za mladiće koji razmišljaju o duhovnom pozivu, hrvatski karmeličani pripremili su vikend duhovnu obnovu. Svi zainteresirani imat će priliku doći u Split ili Zagreb te vidjeti je li upravo karmelska duhovnost za njih. Pozvani su doći bez ikakva straha, nelagode ili obveze da su dužni ostati. Imat će se priliku ispovjediti, moliti i upoznati s braćom karmeličanima i u potpunoj slobodi odlučiti žele li ostati s njima. Tumačit će se razučivanje poziva, spoznavanje Božje volje u našim životima, struktura i važnost misaone molitve u tradiciji Karmela, te život i duhovnost karmeličana. Dobit će se i odgovori na pitanja što znači biti karmeličanin danas, kako spojiti kontemplativnu molitvu i aktivni pastoral, čime se bavi hrvatski karmeličani. To su samo neka od pitanja na koje će odgovore svi zainteresirani dobiti na vikendu u Karmelu. Jakove, hvala Isusi Marija, još jedan put dobrodošli u Izdvojeno, dobrodošli u naš splitski studio. Hvala vam. Rekli smo vikend u Karmelu, dva vikenda. Jedan je u Splitu, jedan je u Zagrebu. Idemo sada malo reći kada točno, gdje točno, što će se to točno raditi. Dobro. Znači, organizirali smo ove godine dva vikenda. Prvi će biti u Splitu na Kamenu, našem samostanu, od 25. do 27. 11. Drugi će biti u našem samostanu u Remetama, od 2. do 4. 12. Tako da će sudionici moći zabrati onu vikend obnovu koja im je geografski najbliža i najprihvatljivija na taj način. A sad, što je vikend? Pa dakle, to je jedna duhovna obnova za mladiće koji razmišljaju o redovničkom pozivu. Nismo postavili neku strogu dobnu granicu. Mogu doći recimo dečki od srednjoškolske dobi pa sve do recimo 40 godina koji promišljaju o svom pozivu. Nije nužno da su se već odlučili za Karmel ili strogo za redovništvo, već da promišljaju je li za njih brak, je li to svećeništvo ili redovništvo. Ove smo susrete prije redovito organizirali. I oni su koncipirani tako da sudionici imaju priliku s jedne strane sudjelovati u životu zajednice, sudjelovati u zajedničkim molitvama, imaju priliku osobno razgovarati s našom braćom, imaju priliku za ispovjed. S druge strane, bit će organizirana predavanja na temu razlučivanja poziva, na temu strukture misaone molitve u tradiciji Karmela, što su to karmeličani, kako mi živimo, čime se bavimo. Osim toga, bit će prilike i za međusobno druženje, rekreaciju, šetnje, a bit će svako i za ono najvažnije vremena, to je misaona molitva i klanjanje. Od vas, karmeličana, tko će sve tu biti? Pa, sudjelovat će jedan dio zajednice, sad ćemo vidjeti baš kako će to u praksi izgledati, koliko braća bude slobodno, ali će nas biti sigurno nas nekoliko. Da. Sad, da se mladići koji razmišljaju o duhovnom pozivu ne bi prepali, da ne misle da će odmah ostati samostano, ajmo malo razbiti taj straj. Dakle, nije obavezno, kako bi rekao, bitno je doći i vidjeti je li to za tebe ili nije. Tako evo je. Malo vaš jedan poziv svima da malo razbijemo taj strah. Da, nećemo vas zaključati u samostanu. Ako dođete, imate priliku još otići i razmisliti poslije toga. Sigurno će netko i ostati, sigurno će netko otići. Ne treba se tome ni odupirati, ali niti ići prema tome da čovjek, ako misli da je za to, da mora tu biti, jel to treba ostaviti Bogu i naravno molitvi, meditirati kako bi se sve došlo na površinu da se vidi što je. O tome ćemo nešto kasnije više reći. Sada me zanima, dakle, ovo nije prvi put kako se ovo održava. Da, prije smo redovito imali ovakve susrete. Ja sam sam kao vječni kandidat sudjelovao na njih barem nekoliko. I iskustva su redovito bila vrlo pozitivna od sudionika. Svi su obično rekli da im je koristilo to što su vidjeli kako jedna zajednica živi. Razbili su nekakve predrasude koje su možda imali, da to nije za nje, da to previše strogo. Da vide da su braća normalni ljudi, da to nešto ostvarivo i za njihov život. Koristili su im ti osobni razgovori s braćom. Posebno ako nisu imali inače redovito duhovno vodstvo, tako da koristi primiti nekakav savjet.
vidjeti malo kako općenito struktura molitve izgleda, potaknuti ih na molitveni život, općenito izdvojiti vrijeme za molitvu, što je isto mnogima u svijetu teško, a ovaj vikend će imati priliku se osobno u šutnji posvetiti molitvi. I imat će priliku upoznati Karmel. Ja znam da je nekoliko naših bogoslova reklo da prije vikenda da im Karmel uopće nije bio opcija, nego da kad su došli na vikend su upoznali Karmel i odlučili ostati. Tako da Karmel zapravo često tako i djeluje. Uđe na mala vrata i onda te nekako, onda ga tek nekako zavoliš do kraja, tek kad ga vidiš. Oni koji dođu, evo, što primijetite kod njih? Evo, rekli ste, bili ste nekoliko puta na nekoliko vikenda i susreta. Susreli ste sigurno one i koji su ostali, koji nisu. Što se u čovjeku tu promijeni? Možda što vidite, s čime ljudi dođu u razgovor? Što, ajmo reći, pod navodnike muči one koji razmišljaju o duhovnom pozivu? Pa često su to slične stvari. Ili osjećaj neke prevelike grešnosti, ja sam previše grešan, sva što sam radio u životu, to nije za mene. Ili možda previše volim društvo, previše volim izlaziti, ne mogu biti u jednoj tako zatvorenoj zajednici. Ili budi nekakve predrasude u redovničkim zajednicama, da je to nešto previše strogo, nešto previše zatvoreno, nešto gdje ću biti gladan i žedan. To su nekakve ovako te izvanjske brige koje budu, ali tu su svakako i nekakve ponekad i psihički problemi, nekakve rane iz djetinjstva koje se moraju polako raščistiti da bi se neko mogao odlučiti. Svakako strah od samoće, strah od toga da nećeš imati obitelj. To su nekakva redovita pitanja s kojima dolaze, ali to se polako kroz molitvu, ako te Bog poziva, to će se pročistiti. Da, što se tiče evo tih zapreka, već odmah ćemo se njih dotaknuti. Recimo, kod ljudi mogu čak i roditelji biti zapreka. E sada, koja je uloga tu roditelja, kakva je njihova tu odgovornost? Trebaju sigurno, barem ja tako razmišljam, trebaju pustiti djecu ako već razmišljaju o tome. To je definitivno tako. Sveti Alfons Maria de Liguori, baš u svojoj knjizi o redovništvu, govori da su roditelji često jedna od najvećih kušnji Sotone kojima mlade spriječava da se odazovu na redovnički poziv. I baš svetac govori kako često roditelji koji su pobožni brane djeci, da je to baš čista napast. I to sam i ja i mnogi drugi su zapravo mogli posvjedočiti, da su roditelji najveći vjernici sve dok im dijete ne želi ući u samostan, onda postane malo situacija drugačija. Ali to ne bi trebala i ne bi svetac tako govorio ni naučitelj crkve, da to ne bi smjela biti zapreka za ulazak u samostan, protivljenje roditelja. Znači, poštivati roditelje da, ali ako te Bog poziva, vršenje volje Božje, ono ipak primarno što bismo trebali činiti. Koje su neke zapreke koje su ipak onako realne, preko kojih se možda i ne mora preći? Pa to je svakako osoba bila, ono što je kanonski propisano, ako osoba bila već u prethodnoj, znači ako je vjenčana, ako je imala nekakvu kriminalnu prošlost, ako ima nekakve ozbiljnije psihičke probleme. Ali to se treba opet u individualnom razgovoru vidjeti okolnosti, tako teško je govoriti ovako vrlo načelno. Treba ipak osobno porazgovarati s osobom, vidjeti postoji li mogućnost ili ne. Dobro, evo što se tiče samog vikenda, zašto je onda bitno usuditi se doći i na ovakav način probati, evo, ako već čovjek nešto u srcu i osjeća i razmišlja, možda misli da je to za njega, pa da i na jedan ovakav način, evo, dođe u samostan da vidi kako to izgleda. Pa, ovo je svakako korisno. Sigurno je da Bog poziva u tišini srca i da će mnogi doći u samostan da nisu imali ni kontakt sa konkretnom zajednicom, ali ipak redovito je nekako situacija da čovjek mora upoznati zajednicu kojoj želi doći, vidjeti je li to nešto što meni odgovara, je li atmosfera u zajednici ono što meni odgovara. Ja mogu imati percepciju neke zajednice da je savršena, ali kad uđem u nju vidim da to nije to. Ja sam isto imao takvo iskustvo. Dok nisam došao u Karmel, nisam uopće razmišljao o Karmelu, ali kad sam ušao, osjetio sam da je to, da je to moj dom. Koristi svakako i porazgovarati s braćom, vidjeti kakvi su mentaliteti, mogu li ja s njima pričati, dijelimo li slična iskustva i mogu li se zamisliti u takvom jednom okruženju. A važno je svakako imati ovakve susrete jer su to prilike za intenzivniju molitvu. Izdvojiti se, moći ozbiljno provesti nekoliko sati u danu promišljajući o svom pozivu, ugušiti svu buku koja nas inače ometa u tom putu i imati priliku osobno razgovarati o tim problemima s nekim koji ima više iskustva i ko dijeli tu karizmu koja me zanima. Da. Evo, jedno osobno pitanje. Zbog čega ste se vi baš odlučili za Karmeličane? Pa, baš osjećam da je Bog pozvao. Ja sam baš htio Isusovce, to je da sam birao glavom, sigurno bih otišao Isusovce i bio sam siguran da je to za mene. Jer sam se inače bavio znanošću, medicinom i baš samo htio biti Isusovac da mogu to nekako sve spojiti, da mogu nastaviti se baviti znanošću, ali to je sve bilo moje. To su bile nekako moje želje. I onda sam otišao na jedno spontano iskustvo u Karmel, ne planirajući da ću ostati, nego sam samo htio iskusiti jednu redovničku zajednicu, ne očekujući da ću ući u Karmel.
I kažem, baš kad sam ušao u tu zajednicu u Grazu, u Austriji, mm-hmm. baš sam znao da je to. Baš sam ono, čim sam ušao kroz vrata, znao sam ovdje mi je mjesto. A onda to kasnije se pročišćavalo. Onda sam kasnije vidio da je to. Ono što mi se u Karmelu posebno svidjelo je ta širina Karmela. Što ako neko želi biti pustinjak, može biti pustinjak, može cijeli dan provoditi u molitvi. Ako neko hoće biti u pastoralu, može biti župnik, može biti cijeli dan u pastoralu. I postoji sve između. I ono što sam vidio da mene najviše zanima u smjeru u kojem bih volio ići, to je taj neko ispovjed, duhovno vodstvo, osobni razgovori. Nisam baš previše ekstrovertiran, tako da više sam za ovako razgovor jedan na jedan. I ono zapravo što sam vidio u Karmelu, da, to mi je zapravo i duhovnik rekao, da Karmel ima svoju širinu. Znači, Franjevci slijede primjer Svetog Franja, Dominikanci slijede primjer Svetog Dominika, mi nemamo jednog osnivača. Uh-huh. Nas osnovala grupa utemeljitelja u Svetoj zemlji. Kasnije su nas reformirali Sveta Terezija Avilska, Sveti Ivan od Križa, koji su zapravo karakterno dijametralno suprotne ličnosti. Uh-huh. Tako da u Karmelu je od samog starta postojala ta nekakva širina i njegovanje nekako osobnih kvaliteta svakog čovjeka. I to je ono što mi se svidjelo, jer sam vidio da mogu imati tu jednu širinu i vidjeti gdje će me Bog povesti. Da, baš sam to htio reći, imate širinu, na neki način niste ograničeni. Spomenuli ste mi Graz, je li to sad jedan redovit put onih koji se odluče za Karmeličane, idu prvo u Graz ili kako već to? Čisto da upoznamo malo. Dobro, to ovisi sad kako kada, ali sad je situacija takva. Prvo se ulazi u Srbiju, u Sombor, tamo se bude 6 mjeseci ili godinu dana, onda se ide u Austriju, u Graz, tamo se ide godinu dana, ali dakle hrvatski samostan, hrvatska zajednica, ne mora se znati njemački, ne mora normalno se priča na hrvatskom. I potom se ide u Zagreb na studij. Najčešće bude tako. Do. Koliko sve skupa to traje? Pa kaže, godina postulature, godina novicijata i onda 5 godina teologije. Poslije 4. godine teologije se obično polažu svećani zavjeti ako je osoba spremna. To opet može odgoditi za nekoliko godina ako osjeća da još nije vrijeme za to. I nakon studija onda slijedi đakonsko ređenje i nakon toga svećaničko. Da. Još jednu zanimljivu stvar ste mi spomenuli kada ste ušli u samostan, rekli ste ovo je moj dom. Uh-huh. Kada sam malo istraživao o duhovnom pozivu, ajmo reći kako prepoznati da je to, da mm-hmm. Bog stvarno zove, dosta je ljudi pisalo da kada uđu u određeni samostan, u određenu mm-hmm. zajednicu, da kažu, tu ja pripadam. Je li to onda baš jedan znak? To je jedan znak. Ne mora nužno biti tako. Nekad baš može biti i teška situacija. Terezija Avilska sama kaže da je ona osjećala da joj se odvija mjesto od kostiju kad je ušla u samostan. Da to shvaćala na jedan vrlo drugačiji način. Ali opet je Bog i kroz to je pročistio njen poziv i doveo je na kraju da je postala velika svetica i naučiteljica crkve. Kažem, ne mora to biti nužan znak, ali je svakako indikativno. Da. Možemo imati svoje nekakve percepcije, ali ako hoćemo nekakve svoje blokade, ono, pokušamo stalno ući negdje, a stalno doživljavamo nekakve ili nemir ili nekakva odbijanja zajednice ili nešto, onda to treba ipak razlučiti. Je li to ono što ja želim u svojoj glavi ili je to ono što Bog želi od mene? Da. Svakako, ovu večerašnju emisiju koristimo kao promociju karmelske duhovnosti i promociju duhovnog poziva općenito. Zanima me još jedna stvar kada govorimo o duhovnom pozivu. Ljudi kažu da su prije nego što su se odazvali, prije nego što su rekli ono sudbonosno da Bogu, da su prošli kroz određenu borbu. Ja. Što to točno znači? Kako je to borba? Pa svako ima drugačiju borbu. Svaka osoba je stvarno drugačija i svaki poziv je drugačiji. Poznajem ljude koji nisu imali nikakvu posebnu borbu, nekako od djetinjstva su znali da je to za njih. Samo su išli da nisu ni razmišljali puno. Nekima je to baš bilo vrlo ozbiljna borba. Ja sam se godinu dana vrlo intenzivno svađao s Bogom, jer imao sam sve što sam htio. Baš sam imao ono, i na fakultetu mi je bilo dobro, sve išlo u smjeru kojem sam htio. U obitelji mi je bilo dobro, čekala me nekakva sigurnost i u karijeri. Sve mi je nekako funkcioniralo. I onda kad je došao taj poziv, bilo mi je teško odreći se toga svega. Bilo je ono kako ću bez obitelji, uvijek sam planirao imati puno djece, uvijek sam htio baviti se znanošću, uvijek sam sve imao nekako posložen svoj život. I ovo je baš bilo nešto neočekivano što nisam planirao. I bilo mi je jako teško i zbog roditelja i zbog svega ovoga. Ali i taj nemir je trajao, kažem, godinu dana. Čak sam ja i uspio to nekako potisnuti u sebi. Ali nisam imao taj mir dok konačno Bogu nisam rekao da. I kad sam rekao da, baš sam osjetio jedno onako, jedan smiraj. A kako dođe do tog trenutka da se kaže da? Tako kažem, opet svaka osoba drugačija. Kod mene je to bilo jednostavno odustajanje od borbe jer sam vidio da nema smisla. Svako Bog poštuje slobodu svakog čovjeka, to je neupitno. Čak i ako te Bog poziva u samostan, ti možeš ostvariti svetost negdje drugdje. Jer Bog poštuje našu slobodu. Ali ja sam baš shvatio da nikad neću biti sretan dok se Bogu potpuno ne predam. To je moje osobno iskustvo, ne mogu govoriti za druge. I kad sam Bogu rekao da, shvatio sam da je to.
I to se naravno, taj nemir je još donekle trajao i kasnije. Ali baš nakon svećanih zavjeta sam baš shvatio da to je to. I baš sam onda osjetio baš najpravi mir. Kad daš Bogu sve, Bog tebi da sve ono što ti je potrebno. Zna se reći, ne postoji neka 100%-na sigurnost ni u izboru duhovnog zvanja, niti bračnog, odnosno u izboru bračnog druga. Jel? No, kako znati pak da je to, da je poziv autentičan? Pa ja to najviše volim koristiti savjet Svetog Ignacija. On je govorio da je Božja volja naša najdublja želja srca. Što je ono što ostane u našem srcu kad maknemo i sve strahove, sve navezanosti, sve boli, sve ambicije? Što je ono što nam ostaje u dubini? Ja znam da sam ja, recimo, u svom slučaju imao sam baš taj karijerizam i želje za obitelji i ranjenost. I baš sam imao puno tih slojeva, tako da mi uopće taj tihi glas nisam ni mogao čuti. Ali baš kad sam se dopustio biti otvoren, kad sam si dopustio da se ovo zašuti izvana, kad sam si dopustio biti nenavezan na sve te nekako vanjske poticaje, sam stvarno osjetio taj tihi glas. Nikad nećeš biti sretan dok mi se potpuno ne predaš. I taj tihi glas je ono što Sveti Ignacije kaže da je glas Duha Svetog u našim dušama. Ono, postoji jedna ovako fora kako to razlučiti. Isusovci kažu da je korisno baciti novčić ako se dvomimo. Novčić možda neće pogoditi Božju volju, ali dok je novčić u zraku, mi ćemo znati čemu se mi nadamo. I kad otkrijemo to čemu se nadamo, to je ta najdublja želja srca. Sad ste me baš naveli na sljedeće pitanje. Kako čuti uopće Božji glas u svu ovu vanjsku buku i koliko ta vanjska buka danas utječe možda i na krizu odaziva? Zapravo kaže se nije kriza poziva, već je kriza odaziva. Zato sam baš ja razmišljao o tome da nije kriza poziva, ne postoji, nego baš kriza odaziva i kriza ustrajanja u pozivu kad se jednom odazovemo na njega. Pa problem je taj što mi jako volimo danas zatrpavati s informacijama. Kad god imamo minutu slobodno, ili ćemo otići na društvene mreže, ili ćemo nekoga nazvati, ili ćemo nekom poslati poruku, ili ćemo slušati glazbu, ili ćemo nešto raditi. Čak i ako nešto radimo, pasivno ćemo slušati u pozadini nešto, da čak i onih 10% mozga ne bi slučajno otišlo razmišljati o Bogu ili nekakvim temeljnim pitanjima. I to je jako veliki problem. Jer mnogi ljudi osjećaju tu nekakvu napetost, taj neki egzistencijalni nemir. I to se onda manifestira kao tjeskoba koju tako pokušavaju gušiti, ali zapravo sami shvate nakon nekog vremena da neće tako riješiti svoju tjeskobu. Nego ta tjeskoba je nešto čim se čovjek treba suočiti, treba dopustiti da mu ispliva iz dubine one sve stvari što ga muče. I treba zapravo otvoreno nastojati vidjeti što Bog od njega želi. I stvarno će tek onda dobiti mir. Mnogi ljudi su im mogli posvjedočiti da tek kad su se odrekli svega, makar koliko to im je bilo bolno, makar djelovalo paradoksalno, kad su se odrekli svega su tek onda postali sretni. Jer su shvatili da su se prestali uspoređivati s drugima na društvenim mrežama, shvatili su da im je koncentracija bolja, da im je neko da su našli mir u svom životu. Da, to je ono, neko ima reći, predanje u Božju volju. Čovjek je, sveci neki kažu, čovjek je najsretniji kada se preda Božjoj volji, jer tada onda prava radost počinje. Ajmo reći, neki savjeti kako čuti taj tihi Božji glas. Pa jednostavno ovo što sam već i rekao. Osamiti se, biti nenavezan na svoje ideje, nego truditi se baš biti otvoren na Božje potice i biti otvoren na to da će te Bog iznenaditi. Ja kad god sam bio siguran da znam što Bog hoće, Bog mi je rekao imam nešto drugo u planu za tebe. Znači, važna je ta nekakva otvorenost. Važno je svakako ako postoji mogućnost imati duhovnika, s nekim razgovarati o tim temama. Važno je moliti se. Meni je jako pomagalo, ono, baš kad sam počeo malo više ulaziti u duhovni život, kao Sveti Franjo ispitivati Gospodine što želiš da učinim. Tad još nisam razmišljao o pozivu, ali sam redovito u molitvi to ispitivao Gospodina da mi nekako da nekakvu sigurnost. Jer i bračni poziv je opet nešto do čega moramo doći, nešto što trebamo razlučiti. Ni to ne bi smjelo biti da su svi baš za bračni poziv. Velika većina jest, ali i to je poziv koji se treba razlučiti. Da, i jednako svet kao i poziv na svećeništvo. Da. Je li moguće Bogu reći ne? Evo, zbog čega pitam. Moj slučaj, evo sada da je, budući ste vi rekli nešto o sebi, sada ću ja nešto reći o sebi. Bio sam u situaciji da su svi govorili ti trebaš ići u fratre. U meni je to bilo izazvalo bunt jer sam isto tako imao sam planove o ženitbi, o ženi, o djeci, o ne znam, o karijeri, jel, normalno. I to je izazvalo veliko ne u meni, ne želim. I u razgovoru sa svećenicima rekli su mi da se Bogu ipak ne može reći ne, jer kad Bog pozove, čovjek ide. Da je to nešto slično zaljubljenosti kada mladić vidi djevojku, vidi samo nju i ništa drugo.
Pa to je sad teško pitanje. Isto mislim da bi se trebalo na individualnoj razini rješavati. Ja bih više rekao da Bog dovoljno poštuje našu slobodu, da nam da mogućnost da postanemo sveti ako ne odgovorimo na poziv koji nam je primarno namijenio. Sigurno je da Bog želi ono što je najbolje za nas i da kad nas poziva na nešto, da je to ono kako ćemo najlakše ostvariti svetost. Ali ako čovjek iz dana u dan živi najbolje ono što živi, mislim da bez sumnje može postati svet. Tako da rekao bih da bi se moglo reći ne Bogu u svojoj slobodi, ali da ipak bi to bio teži put. A je li to neki grijeh? Ne bi, ne, nije grijeh. Jer u krajnjoj liniji slobodni smo. Da. Bog poštuje slobodu, kao što ste rekli, i nudi mogućnost za drugačije posvećenje. Idemo sada samo zaokružiti jednu priču. Da kako izgleda jedan duhovni poziv? A isto kažem, svaki je drugačiji. Kod nekih je to baš tako nekakav cijeloživotni hod prema tome. Nekima bude velika prekretnica nakon obraćenja. Neki baš Bog mora opaliti kao čekićem po glavi, ono, to je to, moraš. Mislim, ne da moraš, nego osjećaš u svojoj dubini, to je to. Tako da, evo, nema nekakvog jednoznačnog odgovora koji bih mogao dati, ali više bih rekao jedno, taj tihi glas u dubini koji te vuče da je to to. Recimo, ako je neko u vezi, a osjeća da to nije to, da ne može biti u vezi, da ga nešto vuče negdje drugdje. Ako osjeća nekakav egzistencijalni nemir koji, ono, sve imam, a to nije to, to može biti indikativno da se radi o pozivu. Ne mora biti, ali može ga usmjeriti u tom smjeru. I evo to, ali svakako bi se trebalo iskreno prema sebi, prema Bogu moliti, preispitati i onda vidjeti. Molitva i sakramenti daju, onda će sve to doći na sve. Ali opet rekli smo, imamo nekih 6 godina, tako da ne bi trebalo biti greške na kraju ni pri zavjetima. Tako je. Ja sam, recimo, baš i kad sam imao neke krize i tijekom bogoslovije, nikad me ne bilo žao izaći. Znam koliko sam već u tih nekoliko godina samostana dobio puno. Koliko sam sazrio, koliko sam i psihički ozdravio, koliko sam puno dobio. Tako je. Može se činiti kao da to izgubljeno vrijeme protraćeno, ali nije. Nije svakako, naravno. Govorili smo o krizi odaziva. Dakle, jesmo li tu u pravu? Je li kriza poziva ili je kriza odaziva? Kriza poziva sigurno nije, jer Bog neprestano poziva. Ali je kriza odaziva, baš zbog toga što se zatrpamo informacijama, što sam rekao. Ne dopuštamo Bogu da nam nešto kaže. Čak i ako osjećamo poziv, smislit ćemo sve moguće razloge da se ne odazovemo. I istaknuo bi tu i krizu življenja onoga iako se odazovemo. Jer jako veliki je problem što oni koji se odazovu žele živjeti kompromisno. Aha, ušao sam u samostan, idem ja i dalje izlaziti, idem ja i dalje imati svu moguću tehnologiju, idem ja i dalje trošiti novac koji će mi slati roditelji. Ali na kraju se dogodi to da samo to dovede do frustracije. Kad želi živjeti na dvije stolice, na kraju padneš iz jedne i iz druge. I na kraju mnogi izađu, za koje mislim da su možda imali autentičan poziv. Znači, to su dvije dimenzije koje ako istaknu, ne nužno samo kriza odaziva, nego i kriza življenja onoga na što smo pozvani. Ali Bog neprestano poziva. To mislim da je činjenica. Da. Spominjali smo to i još ćemo jednom ponoviti. Problemi pri odazivu. Dakle, rekli smo, čovjek može se smatrati nedostojnim, previše grešnim, pa čak i zapreke roditelja. Što još tu evo istaknuto? Pa želje za karijerom. Nekakve naše psihičke borbe. Često to bude baš ta želja za imanjem obitelji, strah od samoće, emotivna navezanost na nekakve, ili na obitelj, ili na prijatelje, ili na nekakav drugi element itd. Koliko se mladi danas odlučuju za karmeličane? Pa, Bogu hvala, odlučuju se. Mi smo zapravo jedan od rijetkih redova koji nikad nije doživio neki brojčani pad, čak ni nakon koncila, samo smo se pomaknuli malo južnije. Hrvatski karmeličani su došli u Hrvatsku sredinom 20. stoljeća, tako da smo relativno novi, relativno nepoznati, ali ipak bilježimo brojčani rast. Zapravo smo jedna od rijetkih zajednica u Hrvatskoj što bilježi brojčani rast, što nam ipak govori da unatoč svemu duh puša u našem smjeru. Tako da, evo, to je nešto pozitivno. Da. Imate li možda neke brojke kako to izgleda? Ima nas 70-ak u Hrvatskoj. Trenutno mislim da imamo 13 bogoslova, tako da je to na broj redovnika sa svećenim zavjetima jako dobar broj. Imamo trenutno 2 postulanta, 2 novaka, tako da stalno nam Bog šalje nove mlade. E sad, za ove baš nove mlade, kakav je taj karmelski red? Pa, ja bih rekao da je Karmel nešto stvarno najljepše što crkva ima. I što sam duže u Karmelu, sve ga više volim i sve više uviđam ljepotu. Karmel znači vrt Božji i mislim da to baš je istinito. Da baš jesmo u jednom mjestu u crkvi koje je malo drugačije, malo posebnije. Mnogi imaju percepciju Karmela kao nečeg vrlo rigidnog, vrlo strogog, vrlo nečega
tamo će me tući, bit ću gladan i tako. Ovaj, tako mama imala percepciju da ću biti gladan i žedan u samostanu, ali nije stvarno tako. Terezija je, kad je reformirala Karmel, inzistirala na tome da Karmel bude human. Ona je inzistirala na tome da zajednice budu manje, da ne budemo samo brojevi u samostanu, nego da nas bude manji broj gdje možemo biti braća i sestre. Inzistirala je na tome da bude i smijeha, da bude i razgovora, da bude tog nekakvog bratskog zajedništva. Danas se više ne inzistira na nekim pokorama. Naravno da mora postati neki red, neka disciplina. Rekao bih da smo odnosno neke druge zajednice možda malo ipak disciplinirani, ali to smatram za nešto vrlo pozitivno. Jer je to što sam više tu, sve više vidim koliko je to važno. Ali ne postoje više te nekakve usiljene strogosti. Sada će tebe neko natjera da se ne znam što radiš, nekakve pokore. Toga više nema. Nego bit Karmela je da ti uzrasteš u ljubavi za Boga. Naš poznati pisac Wilfried Stinnesen kaže da mjera ljubavi mora pratiti mjeru askeze. Nema smisla sad raditi nekakve usiljene pokore gdje će tebe neko natjerati jer će to dovesti do frustracije. Ali kako ti rasteš u ljubavi za Boga, imat ćeš sve veću želju biti stroži, odricati se sve više za Boga. I to je ono što sam već rekao, tek kad stvarno se odrekneš svega, shvatiš da si iskreno sretan. Ma koliko je to paradoksalno zvučilo i možda mi neko neće vjerovati, ali stoliko sam ljudi pričao i većinom su mi tu istu stvar rekli. Da, Isus kaže morate se odreći sami sebe da biste bili moji na neki način, ajmo to tako sada reći. Evo, kako izgleda jedan dan u Karmelu? Što sve vi radite? Hoćete li pratiti svjetsko prvenstvo u nogometu koje dolazi? Hoćete li se družiti s mladima? Da razbijemo malo strogoću. Da, ja osobno ne volim nogomet, ja ga neću pratiti, ali znam da braća hoće. To ovako postoji, da je jedna sloboda, mislim normalno živimo kao i drugi ljudi. Ono što je specifično za Karmel je to što imamo u rasporedu 2 sata misaone molitve obavezne. Nekad to nije moguće baš 2 sata izdvojiti zbog drugih dužnosti, ali ipak je to nekako temeljno ustrojstvo i ono što bih rekao kao nekakav naš najveći specifikum i nešto na čemu znam da nam brojni drugi redovnici zavide. Jer je jako lagano u samostanu zanemariti molitvu pod izlikom apostolata, pod izlikom fakulteta, pod izlikom drugih dužnosti. I onda se uhvatiš za par godina da se nisi uopće molio kako spada. I pitaš se zašto sam u samostanu, tako sam mogao živjeti vani. A ovo kad imaš u rasporedu, moraš biti 2 sata, ako ne uloviš 2, treba bi nadoknaditi, to te ipak drži. Molitva može biti suha, može biti naporna, ali shvatiš da te ona drži u samostanu. I ona te mijenja i ona čini da zapravo rasteš ljubavi za Boga. I tek onda zapravo druga dimenzija Karmela. Znači, naši su stari govorili da se trebamo popeti na goru Karmel, ubrati plodove kontemplacije, zatim se spustiti i dijeliti plodove potrebitima. To je baš ta nekakva bit Karmela. Biti u osobnoj molitvi, uzrasti u ljubavi za Boga i onda to davati drugima. Jer ne možeš ti biti u apostolatu ako ti sam nisi ništa primio. To onda postane puki formalizam, puki aktivizam i ništa od toga. Pogotovo u kontekstu duhovnog vodstva, ti moraš biti baš izgrađena osoba, moraš jako poznavati duhovnost i to je naša nekako specifičnost, to inzistiranje na duhovnosti, inzistiranje na duhovnom vodstvu, na ispovjedi, školama molitve, školama duhovnosti. Da. Škola molitve, što to konkretno znači? Pa naučiti kako se moli, naučiti što je misaona molitva, koji su koraci misaone molitve. Sveti opet Alfons Maria de Liguori kaže da je molitva moralno nužna za spasenje. Dobro, to se treba shvatiti u kontekstu, ali svakako da je to nešto što je naša kršćanska odgovornost koja se uvelike zanemaruje. Svakako je korisno moliti ove molitve koje ćemo mi naučiti, te usmene molitve, ali ta tiha misaona molitva je ipak nešto što se mora i naučiti, neko te mora i potaknuti na to, neko moraš ti sam osigurati vrijeme za to, ali je to nešto što čovjeka iznutra stvarno transformira. Eto sam htio pitati kako to čovjeka baš unutra, što ste vi sad rekli, transformira i kako to utječe onda na ostvarenje i prihvaćanje te Božje volje? Pa Ivan od Križa kaže da je bit misaone molitve, odnosno cilj da je dvostruk, to je želja za nasljedovanjem Krista i rastu ljubavi za Krista. I molitva zapravo stvarno to i čini. Znači, što se čovjek više moli, osjeća da se sve više želi odvezivati od onoga svjetovnoga, da sve više želi odricati se za Boga i sve više želi živjeti kako je Krist živio i sve više zapravo raste u ljubavi za Boga. To se događa na jedan taman način. Ivan od Križa baš kaže da je ta misaona molitva kada dođe do faze kontemplacije tamna molitva. To se zapravo dogodi, zapravo ne znamo što se događa. Ivan od Križa baš puno o tome piše, da je kontemplacija tamno motrenje. Kad u tami se nešto događa, u tami se transformiramo iznutra i tek nakon nekog vremena vidimo, e vidi, stvarno više nisam isti čovjek koji sam bio prije, a da tijekom molitve zapravo nismo ništa posebno doživjeli. Tako da to je jedan tihi put unutarnje promjene koji Bog čini na jedan skriven
mističan način. Spomenuli smo tu Božju volju, za nekog je to možda apstraktno, za nekoga nije, no kako nju ostvariti, kako ju prihvatiti? Treba li Božju volju tražiti? Bože, što je tvoja volja? Ili Bog jednostavno djeluje po svojoj volji? Odnosno djeluje, ali ostvaruje li se u životu? Pa ovako, mislim da je Božja volja svakako vrlo konkretna, nije apstraktna, samo što mi volimo činiti apstraktnom, jer volimo uvijek kroz svoju nekakvu prizmu svojih grijeha, svojih nekako navezanosti tumačiti Božju volju i bi nekako na svoj mlin htjeli vodu navesti. Ali zapravo, ako smo otvoreni Božje volji, lako ćemo ispoznati. Rekao sam, najviše tako kroz tu najdublju želju srca. Ako budemo dovoljno nenavezani, lako ćemo ispoznati i vršiti u životu. To je svakako važna ta molitva. I ovo što sam rekao, ta misalna molitva ima svoj kao konačni cilj u ovom životu, je to jedno mistično sjedinjenje s Bogom, koji ima svoj važan segment, a to je sjedinjenje volja. To znači da ja ne želim ništa što nije Božja volja. A to opet kažem milosni dar. To opet nije nešto što ću ja doći samo svojim mozganjem, nego to je plod molitve. I to je plod sjedinjenja s Gospodinom. I onda dolazimo do onoga što je Augustin rekao, ljubi, čini što hoćeš. Kad dovoljno volimo Gospodina, neće nam pasti na pamet činiti nešto mimo njegove volje. I spontano ćemo činiti bez razmišljanja prema svojoj savjesti, koja je glas Duha Svetog u našoj dubini, ćemo činiti ono što On želi od nas. Koliko je za kršćanina važno moliti se za ostvarenje Božje volje i za Božju providnost? Ja mislim da je jako važno i da je zapravo jako zanimljivo. Prekinut ću vas kratko jer pitam to iz razloga što možda vjernici ne znaju, što nekako se taj, ajmo reći, segment molitve čak zanemaruje. Definitivno. Ja jako volim moliti, jedno od molitava predanja, ili ono molitvu Svetog Ignacija poznatu, ili molitvu Svete Maravilja s naše karmeličanke, ili molitvu Charlesa de Foucaulta. To su mi baš te molitve za predanje za koje mislim da su vrlo jezgrovite i zapravo govore ono što bi svaki čovjek trebao. Znači, ne željeti ništa osim onoga što je Božja volja, željeti da Bog uzme naše pamćenje, razum i volju, prihvatiti patnje ako je to volja Božja, jer onda stječemo mir. No, baš onako kad prihvatimo Božju volju kakva god ona bila, makar mi bilo teško, makar patio, ako znam da je to volja Božja, bit će mi puno lakše to prihvatiti. Da, može se i u tome određena radost onda pronaći. Znamo da smo uz Boga, odnosno da nas Bog nosi u tome i u nevolji, ako je tako. Još ćemo se malo te karmelske duhovnosti dotaknuti. Što još tu ima? Tu je rad s mladima, misije, je li tako? Pa mi smo, kažem, primarno smo i molitveno i apostolatski usmjereni. Idemo tamo gdje nas crkva zove. Do koncila nismo imali župe, ali sada evo, imamo i župe, imamo i svoju osnovnu školu, imamo sveučilišne profesore, imamo vojnog kapelana, radimo s mladima. Znači, radimo ono što je potrebno crkvi, ali ipak ono naše temeljno je ono što sam rekao, ispovjed, duhovno vodstvo i te nekakve škole duhovnosti. To je ipak naš neko naše specifično poslanje. Imamo i 3 crkvena naučitelja koji su svi zapravo zbog svog duhovnog nauka crkveni naučitelji. Tako da nam je i to crkva već stavila kao nešto što je specifično naše. Da. Gdje ste još u Hrvatskoj? Znam, Zagreb, Split smo spomenuli. Ako ste je li Osijek? Nije Osijek. Vi ste došli ja sam iz Osijeka. Imamo dakle u Hrvatskoj, imamo 4 samostana. Zagreb, Split, Krk i Gospić. Naša provincija još obuhvaća i Sombor u Srbiji, Buško jezero u Hercegovini, Graz u Austriji i Rim u Italiji. To su naši samostani, naše provincije. Evo. Lijepo. Oni koji dođu u Karmeličane sigurno će imati priliku obići sve to i vidjeti kako braća žive. Još ćemo se dotaknuti i vikenda, neke najvažnije teme, evo samo da prođemo. Pa dakle, bit će ovo što sam rekao. Bit će tih nekoliko segmenata, komunikacija s braćom, vidjeti kako zajednica živi. Što se tiče samih predavanja, bit će razlučivanje poziva, dosta temeljeno na Svetom Ignaciju, što sam već i govorio, kako spoznati najdublju želju svoga srca. Imat ćemo teme o Karmelu općenito, karmelskoj duhovnosti, kako se moliti, pa ćemo dati praktične smjernice za misalnu molitvu, o čemu sam sad već nešto malo i rekao. I dat ćemo priliku konkretno to i u praksi primijeniti. Znači, bit će prilike za osamljivanje i u praksu primijeniti to što budemo teoretski govorili o misalnoj molitvi. Ja se nadam da smo mi mladiće zainteresirali da dođu na vikend u Karmelu. E sad, možda će neki doći sa željom, jel, već da ostanu tu, da kažu to je za mene, no ako ipak shvate, ipak to nije to. Sad, kako se odnositi? Sigurno nisu manje bogobitni. Naravno. Svakako ono što sam rekao, nećemo ih sigurno zaključati da moraju ostati. Mnojim svim vikendima na kojima sam ja bio, manji dio sudionika je stvarno ostalo u Karmelu, većina otišla dalje.
I to je normalno. Niko ne očekuje da će neko tu ostati. Mi to želimo pomoći mladima da spoznaju Božju volju kakva god ona bila. Tako je. Ne treba svako ni forsirati redovnički život. Malo smo govorili prije toga o važnosti bračnog života. Ovdje baš mogu istaknuti primjer svetaca Svete Zelije i Ljudevita Marten, to su roditelji Svete Male Terezije. Oni su prvi zajedno kanonizirani par u katoličkoj crkvi. A jedno i drugo su htjeli biti redovnici. I jedno i drugo su mislili da to njihov poziv, jer su mislili da to nekako da moraš biti redovnik da bi bio svet. Ali ih je Bog zapravo poveo drugim jednim putem. Oni su na kraju imali 9 djece, od toga sve su im kćeri postale redovnice, od kojih je najznačajnija Mala Terezija, koju je Papa Pio XI nazvao najvećom sveticom modernih vremena, koja je najmlađa naučiteljica crkve, koja je napravila praktički revoluciju crkvi svojim duhovnim naukom. Druga kćer im je također na putu da bude proglašena svetom. Tako da su oni očito u bračnom životu ostvarili svoj poziv. Da, ali to je ono što mi moramo shvatiti. Koliko trebamo svetih redovnika, redovnica, svećenika, toliko trebamo i svetih obitelji. Tako je. Važnost molitve dakle i za duhovna zvanja, ali i za svete obitelji. Tako je. To je izuzetno važno. Jedno mi je, nedavno mi jedan svećenik se čudio kako mi tako imamo puno zvanja, a nismo toliko prisutni ni među mladima, čak nismo ni toliko poznati možda u našem narodu. Pa sam rekao da mi molimo za zvanja i to se vidi. Pogotovo što imamo svoje karmeličanke koje mole također za zvanja u našem redu i vidimo da duh puše u našem smjeru. Svako je važna molitva da Bog pošalje crkvi ono što je potrebno. I svetih obitelji i redovnika, jer danas, nažalost, ima previše mladih što se ne vjenčavaju, žive vrlo nekakvim nekršćanskim životom, makar nominalno i bili kršćani. Jednostavno, važno je da Bog ohrabri mlade da se odluče ili za brak ili za redovništvo i svećeništvo, samo nek krenu i nek žive kako Bog želi od njih da žive. Ali isto tako, jednako bitno, ja bih tako rekao, važno je moliti za već osobe koje već jesu svećenici. Tako pogotovo je. Ako tako možda ti ljudi prolaze neke osobne krize. Tako je. Kriza uvijek bude. Ljudi mislim da su zapravo ne znaju koliko je teško po cijele dane slušati tuđe probleme, a kad nemaš nikoga ko bi tebe saslušao ili barem nemaš nikoga ko bi se mogao na takav način jedan povjeriti, a stvarno ljudi imaju ozbiljnih problema. Ljudi stvarno dolaze po cijele dane s vrlo teškim problemima, a to treba sve skupljati. Tako da je s te strane molitva stvarno jako važna. Jedan od većih blagdana, koliko sam upoznat, jest u vašem redu jest blagdan Svetog Škapulara. Tako? O čemu se radi? Postoje ljudi koji nose škapular. On je direktno vezan sa karmeličanima. Tako je. Dakle, to je, nama je to svetkovina škapulara, ili to je zapravo karmelska gospa, to je ista svetkovina. Radi se zapravo o jednoj pobožnosti, ajde, mogu povijesno odmah krenuti. Karmeličani su nastali u Svetoj zemlji i onda su pod najezdom muslimana morali pobjeći iz Svete zemlje u Europu. I tu su doživjeli situaciju da su morali kompletno promijeniti svoj način života. Od pustinjaka, monaha su morali postati prosječki red, kao što su to i Franjevci, Dominikanci. I to je zahtijevalo veliku promjenu u njihovom životu i bilo je pitanje uopće može li red opstati. I tada je naš general reda, Sveti Šimun Štok, je imao viziju Bogorodice koja mu je dala škapular i to je rekla da je to znak njene posebne zaštite. Kasnije je crkva to proširila tu pobožnost i zapravo dala je privilegiju prve subote, što se gospa je obećala da će u prvu subotu sve koji nose škapular izvući iz čistilišta. A kasnije ta pobožnost se proširila među laicima u škapularskim bratovštinama, što su posebno ovdje u Dalmaciji bile prisutne kroz povijest. Postoje mnoge župe koje su nose karmelsku gospu kao svoj titular. Koji su neki uvjeti za dobiti? Pa jednostavno da postoji želja moliti se gospi, imati posebnu pobožnost gospi. Postoji ta obveza da se barem nekakva marijanska pobožnost svaki dan izmoli. A oni koji nose škapular postaju sudionici duhovnih dobara Karmela, mi tako kažemo. Mogu dobiti potpuni oprost na sve karmelske blagdane. I zapravo postanu nekako opet u širem smislu dio naše redovničke zajednice. Koju, da tako kažem, ulogu u svemu ima Sveti Ilija i evo, koji su možda još sveci bitni? Dakle, mi kažemo da je Sveti Ilija naš duhovni otac, jer on isto živio na gori Karmelu i nastoje gorljivo živjeti za gospodina. Naše geslo je uzeto iz prve knjige o kraljevima, gorljivo sam revnovao za gospodina nad vojskama. To je Ilijin, to je prorok Ilija izrekao. Nastojimo živjeti njegov način života. Skroviti život potpune predanosti Bogu na gori Karmelu. Postojale su i razne legende da su karmeličani nastali od tih njegovih nasljednika na gori Karmelu, ali to su opet legende, ali u tradiciji je ipak bio i taj naglasak. Što se tiče još nekih ostalih svetaca, evo barem kratko da spomenemo
koji su još bitni, zbog čega? Ja mislim stvarno da su karmelski sveci nešto najljepše što imamo. Ja sam baš kroz svoj nekako redovnički put uvijek imao posebnog prijatelja u raznim fazama mog života, sam imao nekog drugog prijatelja karmeličanina. Najvažniji su vjerojatno Sveta Terezija Avilska, Sveti Ivan od Križa i Sveta Mala Terezija. Oni su naučitelji crkve, svi troje. Uh-huh. Osim toga imamo Svetu Tereziju Benediktu od Križa koja je zaštitnica Europe. A imamo tu i brojne druge svece i svetice, kao što su Sveta Elizabeta od Trojstva, Sveta Mirjam iz Betlehema, Sveta Terezija od Anda. I kod svakoga stvarno čovjek može naći nešto što mu treba za život. Meni nekako, moj možda na početku mog duhovnog puta, Sveta Edith Stein, odnosno Terezija Benedikta od Križa mi je pomogla. Baš kako sam tako bio znanstvenik, baš mi nekako, stalno sam tražio istinu. Bila ona njena poznata rečenica, tko traži istinu, traži Boga, bio toga svjestan ili ne. To mi je dosta pomoglo u mojim traženjima, baš kad sam imao nekakve svoje krize. Ivan od Križa mi baš kroz cijeli moj životni put u Karmelu me nekako vodio. Baš sam se nekako mogao poistovjetiti s njim i s njegovim tegobama. A onda kasnije svako Elizabeta mi je koristila, Mala Terezija mi je stvarno jako pomogla u ovom životu i taj njen mali put, taj put potpunog predavanja Bogu, to je baš nešto što je stvarno nešto posebno što Karmel ima i što je napravila stvarno revoluciju u crkvi po tom putu. Terezija Margareta od Presvetog srca Isusova nam je baš pomogla u nekim mojim tamnim noćima, kako je ona prolazila svoje kušnje. Njen primjer mi je dosta pomogao. Sveta Elizabeta i njen zapravo poniranje u tišinu unutarnju, kako je zapravo ona govorila o tom postojanju Presvetog trojstva u našem duhu i kako doći do njega. Tako da, evo, imamo to stvarno jedno veliko blago Karmela za koje mi se čini da ipak nije dovoljno poznato i mislim da bi gledatelji stvarno mogli se okoristiti ako bi malo više pronjuškali, prokopali po naše duhovnosti, mislim da bi se mogli puno pomoći. Da, svatko će naći sveca za sebe, možemo tako reći. Namjerno sam čuvao ovo za kraj. Evo, vaša veza, komunikacija i možete li jedni bez drugih, sestre karmeličanke? Ne. Stvarno bih rekao da ne. Nastali smo, jer prvo je zajednica nastala kao muška na gori Karmelu. A Terezija Avilska prvo reformirala sestre, kasnije reformirala uz pomoć Ivana od Križa i braću. Tako da od starta postoji ta nekakva povezanost. Terezija je braću čak i reformirala s ciljem da duhovno vodimo sestre. Znači one nas trebaju u tom jednom smislu, mi njih trebamo zbog molitve. I stvarno molitva se stara neizmjerno pomaže. Baš recimo u novicijatu kad sam bio, naš samostan i odmah pored samostana se stara i znam koliko mi je to pomagalo. Onako s njima nekad i popričat, podijeliti iskustva i baš to je jednostavno molitvena prisutnost. Mnoga braća imaju zapravo duhovnu sestru, jednu svoju, jednu sestru koja posebno moli za njih. To je baš jedan blagoslov koji primetiš da neko ponese dio tvojih tereta. Jer one mole, ali uvijek je Terezija naglašavala tu aktivnu dimenziju molitve. Znači, bez obzira što one jesu zatvorene, bez obzira što se one mole, one se mole za crkvu. Terezija je baš živjela u vrijeme protestantske reformacije i ona je baš intenzivno molila na tu nakanu da Bog spriječi to što se događa i baš imala veliki cilj spasenje duša. Tako da uvijek je postojala ta jedna aktivna dimenzija. U redu, jako. Evo, puno hvala što ste bili gost. Nadam se da ste zainteresirali. Mislim zapravo da jeste veliki dio mladića koji razmišljaju o duhovnom pozivu da dođu na ovaj vikend u Karmelu, da vide je li to za njih. Ako je, je. Neka ostanu. Ako nije, Bože moj, sigurno Bog ima neki drugi plan posvećenja, kako smo rekli. Puno vam hvala još jedan put. Bogu hvala. A vi, poštovani gledatelji, ostanite još koji trenutak uz nas jer slijedi pregled dana. Čak i duhovno stanje koje nazivamo žalost, kada je u srcu sve tužno i tamno, može biti prilika za rast, kazao je Papa Franjo na svojoj općoj audijenciji srijedom, na kojoj je nastavio ciklus svojih kateheza o razlučivanju. Ako nema malo nezadovoljstva, zdrave tuge, zdrave sposobnosti života u samoći, biti sami sa sobom bez bježanja, riskiramo da uvijek ostanemo na površini i nikad ne uspostavimo kontakt sa središtem našeg postojanja. Žalost uzrokuje drhtanje duše, kada je netko tužan, duša pati i to nas drži budnima, potiče nas na poniznost i štiti nas od vjetra hira. To su neophodni uvjeti za napredak u životu, a time i u duhovnom životu, kazao je Sveti Otac. Naglasio je da su osjećaji dio naše ljudskosti i bez razumijevanja osjećaja postajemo ravnodušni na tuđu patnju te nesposobni prihvatiti vlastitu.
Sterilan stav, ja se ne želim miješati, distancirat ću se, to nije život, dodao je Papa Franjo. To je kao da živimo u nekom laboratoriju, zatvoreni, kako se ne bi zarazili. Naveo je i primjer brojnih svetaca i svetica kojima je upravo nemir bio odlučujući poticaj za životnu promjenu. Biti ožalošćeni, kazao je, nudi nam mogućnost da rastemo, da započnemo zreliji, ljepši odnos s Gospodinom i s voljenima, odnos koji se ne svodi na puku razmjenu, davanja i uzimanja. Duhovni život nije tehnika koja nam je na raspolaganju, nije program unutarnjeg blagostanja koji sami planiramo. Ne, to je odnos sa živi. U žalosti ne osjećaš ništa. Mračno je, ali tražiš Gospodina. Mi bismo uvijek bili ti koji bi to programirali. Uvijek bismo bili sretni i zadovoljni kao ploča koja ponavlja istu glazbu. Naprotiv, onaj koji moli, svača da su ishodi nepredvidivi. Ne bojte se suhoće. Podnosite je ustrajno tražeći Kristovo srce, tražite Gospodina i odgovor će uvijek doći. Pred poteškoćama se stoga nikad ne obeshrabrujte, nego se odlučno suočite s kušnjom, uz pomoć Božje milosti koja nikada ne uzmanjka. A ako u sebi čujemo uporan glas koji nas želi odvratiti od molitve, naučimo ga raskrinkati kao glas napasnika. I neka nas ne impresionira. Učinimo suprotno od onog što nam kaže, zaključio je Papa Franjo. Don Josip Mužić održao je duhovnu obnovu o temi čistoće u župi Svetog Petra u predjelu Ploče u Zadru. U naše vrijeme osobito je teško živjeti čistoću jer živimo u kulturi nečistoće, odnosno bludnosti. Ljudi više i ne razumiju zašto je čistoća potrebna, te misle da je živjeti nečistoću nešto prirodno. Danas važno da crkva govori o toj temi. Ne moramo se bojati da ćemo biti zamorni, da se ponavljamo. Dakle, o toj se temi može govoriti na razne načine, ali mislim da je potrebno da se u to uđe i da se govori bez ustručavanja. Mnogi dugo nose na duši terete grijeha bludnosti. Pa evo, znamo da nam Bog oprašta u ispovjedi. Prema ono što je važno je da imamo, budemo svjesni da rane mogu ostati i da ne otiđu tek tako lako. Potrebno ima strpljenja sa sobom, tražiti izlječenje od Boga, tražiti milost od ozgo, ali isto tako, ako je čovjek pozvan na brak, upravo ljubav i to se isto zalječuje. Tako da, evo, to su dva, možemo reći, izvora regeneracije, da se živi, dakle, prava ona ljubav prema osobi koji je čovjek poslan i prava ljubav prema Bogu. I svećenici su pozvani živjeti čistoću. Svećenik je se zavjetovao na čistoću kao što su se oženi ljudi zavjetovali jedno drugome na vjernosti i čistoću u braku. I zato on, dakle, iznemjeruje svoj poziv, iznemjeruje povjerenje ljudi, vjernika koji su mu povjereni i prije svega iznemjeruje Boga. Znači, to je problem koji, evo, pogađa ljude našeg vremena, tako pogađa i svećenike i tu bi trebalo obratiti veću pažnju u formaciji. Znači, da se pomogne ljudima da dođu do toga, da gospodare svojim tijelom i da žive s uvjerenjem i s ljubavlju i radosno da žive čistoću. Ako nisu kadri, da im se onda jednostavno reče da idu drugim putem. Znači, treba im pomoć prije, a dakle, ako se dogodi pad, dakle, za vrijeme svećenstva, pomoć im onda da se rehabilitiraju što prije, jer to je nešto što ruši crkvu iznutra. I kako vidimo, sablazni koje su iz toga proizašle, mnoge su ljude udaljili od crkve. Nama nije važno, nije prioritet da imamo, da popunimo mjesta birokratski, popunimo župe. Nama je važno da imamo kvalitetna zvanja, kao što nam je važno da imamo kvalitetne brakove. Dakle, tu dolazi obnova naroda i obnova crkve. I dakle, i preko dakle, svetih svećenika dolazi također dakle, obnova župa. Zato treba inzistirati na kvaliteti, a ne dakle, na zadovoljavanju dakle, onih drugih kriterija čisto ljudskih. Čistoća je krepost, a krepost daje snagu za život. Čistoća je zahtjev razuma i vjere i ima naravni i nadnaravni cilj. Kako vidimo sami na temelju ovih negativnih iskustava oko nas, možda i vlastitih, dakle vidimo da svaka nečistoća, svaka bludnost ostavlja rane i negativne posljedice.
Najočitije posljedice negativne su, kako vidimo, u braku kad dolazi do pobačaja, kad dolazi do rastave braka, kad dolazi do preljuba i slično. Dakle, tu su posljedice, evo, dovode čovjeka do ubojstva, jer ako se posljedne za pobačaj, ubije se jedno nedužno dijete. Znači, tu vidimo da su posljedice ogromne. Zato je važno razumski vidjeti da ako želimo jednu veliku ljubav, pravu ljubav koja će nas ispuniti cijeli život, da je zato potrebno postaviti jedne zahtjeve, da je potrebno držati vjernost i čistoću. Isto tako, dakle, to vrijedi i na ovome drugome planu, dakle, na planu svećeništva, ne možemo snizavati kriterije, nego, dakle, treba kriterije držati visoko i tu je ono što svatko može, ne sa svojim silama, ali može oslonjen na Boga, može stvarno odgovoriti na izazove ovoga vremena. Suživot između Albanaca kao primjer Europi naziv je znanstvene tribine koju u sklopu manifestacije Dani Svete Majke Tereze organizirala Albanska katolička misija u Hrvatskoj. Radi se o tradicionalnom događaju koji svake godine nastoji otvoriti nove aktualne teme. Kako ističu organizatori, suživot među Albancima neprocjenjivi je duhovni dar toga naroda koji bi trebao biti primjer ostatku Europe, a u njegovoj izgradnji poslužiti može upravo primjer života Svete Majke Tereze. A za najbolji model današnjeg vremena je Sveta Majka Terezija, koja ona dala takav model, tako svjedočanstvo da ljubi Boga nadasve i brata čovjeka, pogotovo čovjeka u potrebi, bez razlike nacije, boje, race, kontinenta, ali bilo šta nešto drugo, i to smo uzeli kao model Majka Terezija, koji je naš kao jedan putokaz za albanski narod ovdje u Hrvatskoj, u Albaniji, na Kosovu i u svijetu, pa i za crkvu, za sve dobre ljude. Na tribini je istaknuto kako je Majka Tereza svetica života, ljubavi i mira, a vodila se trima temeljnim postulatima. Bog je Otac, stvoritelj i otkupitelj svih ljudi, život je dar Božji i živjeti znači ljubiti. Biti pobožni i diviti se Majci Terezi je premalo. Jer Majka Terezija kaže, imamo dva stola, stol ljubavi i prisutnosti, Eukaristiju, kao i stol čovjeka. Ako ne prepoznajemo u čovjeku čovjeka, brata ili sestru, još više samoga Krista, onda znači nešto nije u redu s našom vjerom. Zato Majka Terezija može biti na pravi način ona koja utječe ne samo na suživot, nego na bratstvo, na jedinstvo u različitosti. Io credo che Madre Teresa è stata un modello di fraternità. Vjerujem da je Majka Teresa postavila jedan model bratstva. Mislim da je više nego ikad aktualna i značajna zbog svih slučajeva antagonizma, jer je ona uvijek tražila one najmanje, najsiromašnije, koji joj nisu predstavljali smetnju. E quindi questi non danno fastidio. E per questo mi sembra che lei fosse una anticipazione. Zato mi se čini da je njezino djelovanje na neki način preteča enciklike Fratelli Tutti, Pape Franje, jer je svakoga čovjeka gledala kao svoga brata i sestru, neovisno religiji, boji kože. Za nju je svaki čovjek bio slika Božja, kao što to i jest, i zbog toga se stavljala u službu sviju. Znanstvena tribina je organizirana prigodom 25. obljetnice smrti Svete Majke Tereze i 6. obljetnice njezina proglašenja svetom, a sastojala se od 5 predavanja. Sedmu godinu za redom Muzej hrvatskih arheoloških spomenika u Splitu bio je domaćin Međunarodnog festivala arheološkog filma. Međunarodni festival arheološkog filma jedini je festival ove vrste u Hrvatskoj, znači donosi dokumentarce, najbolje dokumentarce sa temama o arheologiji, kulturnoj i povijesnoj baštini, zaštiti spomenika, antropologiji, restauraciji i konzervaciji. Prvenstveno je namijenjen širokoj publici, svih uzrasta. Svi filmovi su titlani na hrvatski jezik, ulaz je slobodan, festival traje 3 dana, ukupno u natjecateljskom dijelu imamo 21 film.
postoji i popratni program kojim smo pripremili dva predavanja. U tom popratnom programu koji postoji zapravo od početaka našeg festivala nastojimo predstaviti muzeje, muzejske projekte, dakle, razne zanimljivosti za širu publiku. Festival donosi filmove u kojima povijest progovara s različitim disciplinama. Ne samo prije svega u dijalogu s arheologijom, nego u sinergiji sa čitavim nizom drugih disciplina. Dakle, antropologijom, geologijom, sudskom medicinom, astronomskom matematikom, fizikom, vulkanologijom i sve te tipove suradnje možemo vidjeti u filmovima iz programa. I to je ono što je uistinu čini posebnim ovaj festival, dakle činjenica da zapravo imamo nevjerojatnu suradnju između ovih humanističko-društvenih i egzaktnih znanosti kroz jako napredne metode istraživanja kojima se služi današnja, mogli bismo reći, visokoprodukcijska arheologija. U pristiglim filmovima stručni žiri prije svega pazi da su to filmovi koji promiču struku i europsku i svjetsku spomeničku baštinu. Pratimo zapravo, recimo to tako, načine arheološkog istraživanja, ali isto tako i načine na koji je filmskim jezikom predočena ta arhitektonska građa i zapravo je, pardon, arheološka građa. I na kraju je zapravo opći nekakav kriterij ipak ta jedna opća memorabilnost filma, odnosno dakle pored inventivnosti, originalnosti i metoda istraživanja, metoda pretočavanja tih arheoloških tema i lokaliteta kroz specifičnost, znači taj filmski stil, filmski jezik. Ono što je zapravo bitno je način na koji možemo pretpostaviti da će ti filmovi postojati u općoj recepciji u javnom prikazivanju. Različita su povijesna razdoblja s kojima se publika upoznaje u filmovima. Prikazuju se također i novo otkriveni arheološki lokaliteti, različiti narodi i njihove kulture. Smatram da je zapravo film kao medij jedan vrlo dobar oblik da publici koja nije stručna, da se prezentiraju teme koje su bliske arheologiji, a ne tiču se isključivo nje, jer sam malo prije rekla, radi se o dosta širokim temama. I po uzoru na srodne festivale koji postoje već niz godina, neki imaju tradiciju dužu od 30 godina, željela sam pokrenuti festival u kojemu će domaćin i organizator biti naš muzej i on je do danas jedini festival ove vrste u Hrvatskoj, ali kažem po uzoru na srodne festivale u brojnim europskim zemljama. Iz izdanja u izdanje autori se vraćaju na ovaj festival, ali i publika koja se mogla upoznati s različitim kulturama, mjestima i poviješću.